Kao i toliki naraštaj, i mi potomci Dujma kao braća i sestre njegov primjer želimo slijediti. Želimo slijediti svoga duhovnoga oca u vjeri i vjernosti, predanju i požrtvovnosti, koja ne oduzima već daruje život. To nam svjedoči sam lik svetoga Dujma koji je unatoč padu na prašnjavo tlo amfiteatra ostao suvremen, živ sve do danas. Kazao je splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Marin Barišić, predvodeći na uočnicu blagdana svetoga Dujma u splitskoj prvostolnici svečanu večernju u nazočnosti sedmorice nadbiskupa, kanonika, svećenika, gradskih i županijskih vlasti te brojnih vjernika. Kao što je običaj od najstarijih vremena, prepozit metropolitanskog kaptola u Splitu monsignor Nediljko Ante Ančić i gradonačelnik grada Splita Andro Krstulović Opara otvorili su moćnik na oltaru svetoga Dujma. A pozdravnu riječ uputio je nadbiskup Barišić. Dujan vjeran Bogu istini, osobnom uvjerenju i vjerničkim stavovima, nije se prepao buke medijskih glasova, niti prijetnji carskih službenika. Usidren u nadi, prožet vjerom, a radosve u ljubavi, do kraja je opravdao i stavo u svoj vjernički identitet, kojim je obilježio živote tolikih pojedinaca, obitelji i generacija koje i danas u njemu pronalaze ohrabrenje u svojim slabostima i svjetlo u vlastitim tamama. Sveti Dujam je jasan, znao je komu je povjerovao, živio je ono što je naučavao i zašto se predstavljao. U životnoj areni, gdje se često poseže za maskama, Dujam je doista bio i do kraja ostao uvjeren i čist, vjeran i istinit, transparentan, što više transcendentan. Nadbiskup je podsjetio da je Splitsko-makarska nadbiskupija domaćin trećega nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji koji će se održati 15. i 16. rujna u Splitu i Solinu pod geslom Obitelj, izvor života i radosti. U našim domovima i domovini sve je manje života, a bez života nema ni radosti. Sveti naš zaštitniče, pomozi nam da znamo cijeniti bogatstvo i važnost obitelji, izvora života i radosti, pa i po cijenu žrtve i tolikih križeva, u čemu si nam ti dao divan primjer. Prigodnu homiliju održao je profesor dr. Don Ivica Žižić. Svake se godine Splitska crkva o svetkovini svetog Dujma obnavlja sa svojih izvora. Iako sežu daleko u prošlost, svjetlo svjedočanstvo vjere salonitanske zajednice s Dujmom na čelu daje osobiti sjaj patini naše tradicije. Dujmove kosti, ti znakovi smrtnosti otkriveni pogledima u ovom večerašnjem slavlju, ponovno govore svjedočanstvom neuvele hrabrosti. U tu se hrabrost pozvana zagledati Dujmova crkva, kako kaže Tom Arhiđakon. Splitska crkva, rođena u žaru svjedočanstva njezina prvog biskupa i navjestitelja. U svojoj je propovjedi govorio o hrabrosti slobode, hrabrosti strpljenja i hrabrosti umiranja kao draguljima kršćanskog mučeništva. U tom je svjetlu podsjetio kako je antički svijet u kojemu je živio Dujam neobično cijenio hrabra djela i ljude, no unatoč tome kršćani su za njih bili slabići. Njihovo mučeništvo izgledalo je kao besmislena smrt, a oni sami žrtve svoje tvrdoglavosti i neposlušnosti političkim i vjerskim autoritetima carstva.
Kršćani su svojim pristajanjem uz Krista zapravo sami sebe proglasili neprijateljima, a njihova nepokolebljivost činila se kao smiješni fanatizam ljudi koji su javno sramoćeni i javno kažnjeni. Kršćanstvo je zbog toga bilo prezreno i osuđeno na istrebljenje. Ipak, kršćani su u okrutnoj smrti vidjeli mučeništvo, a u osudi svojevoljni izbor. Konačno, kaznu zbog svoje vjernosti Kristu smatrali su nagradom. I to je prava snaga kršćanskih mučenika. Da situacije progona, osuda i smrtne kazne preobraze u svjedočanstvo, u navještaj, u život. Mučenička krv je stvaralačka. Ona je postala sjeme novih kršćana. I snaga preobrazbe svijeta nije mogla biti zaustavljena. Naglasio je da su progonstva uvijek bile i ostaju reakcija straha na kršćansku prisutnost, na moć slobode. A kršćanima su progonstva bila i ostaju prilika da provjere snagu svoje opredjeljenosti. Samo ljudi koji su spremni biti svoji mogu biti Božji. Samo oni koji su spremni prihvatiti svoju slobodu moraju i mogu proći kroz teror progonstva da bi zadobili sebe. Spremnost za taj korak nužno proizlazi iz hrabrosti poduprte pouzdanjem da će Bog sve izvesti na dobro. To vedro pouzdanje rađa osjećaj spokojne sigurnosti. I to je kršćanska hrabrost slobode. Govoreći o hrabrosti umiranja kao trećem dragulju kršćanskog mučeništva, podsjetio je na riječi iz Ivanova evanđelja: veće ljubavi nema nitko od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Dujam je ovu poruku evanđelja do kraja proživio i predao svojoj splitskoj crkvi. Mučeništvo je u konačnici hrabrost prihvatiti svoj i tuđi život u svjetlu ljubavi i ljubavlju ga učiniti besmrtnim. Čak i u trenutku najgore smrti. Samo ljudi koji se daruju mogu biti i postati cjeloviti. Samo oni koji ljube mogu biti spremni gledati na život otvorenim očima. I samo oni koji iz ljubavi umiru mogu spoznati svu sretnost življenja, pokazujući kakvu moć Bog ima rad ljudima koji mu se povjeravaju. Stoga je hrabrost umiranja u svojoj nutrini zapravo hrabrost ljubavi. Na kraju svoje propovjedi dr. Žižić je uputio poziv Dujmovoj crkvi da ne zaboravi hrabrost slobode u kojoj je rođena. Ne daj se zbuniti u obećanjima, niti smesti pred prijetnjama. Dujmova crkvo, budi hrabra u strpljenju. Drži se čvrsto evanđelja. Vedrim Dujmovim očima gledaj u ovaj život i u život budućega vijeka. Nosi radosnu vijest ljudima i neka te nosi Dujmova crkvo evanđelje ljubavi. Mješoviti prvostolni zbor Svetoga Dujma i bogoslovski zbor uz mnoštvo puka radosno je otpjevao večernju molitvu. Potom je nadbiskup Barišić zahvalio svima koji su sudjelovali u devetnici, propovjednicima, zborovima, glazbenicima na čelu s maestrom Don Šimom Marovićem, te je na sve nazočne zazvao Božji blagoslov, a himnom Svetome Dujmu u čast završila je svečana večernja i devetodnevna priprava za blagdan Svetoga Dujma, zaštitnika grada Splita i Splitsko-makarske nadbiskupije.